Dobar dan svima, zahvaljujem. Ja sam vama uputio, što skupštini, što pojedinim ministarstvima, 8 inicijativa i pitanja. Imam u pripremi još nekoliko, ali ću vam danas predstaviti samo dvije. Prvo je pitanje za ministarstvo saobraćaja. Naš odbor iz Starog grada insistira da se posebno sad u svjetlu ove nove prinudne uprave u Grasu, da nam napokon odgovorite kako planirate pristupiti rješavanju problema minibuskog saobraćaja na padinskim područjima opštine Stari grad. Postoje pojedina naselja, poput Barica, gdje kombi vozi samo vikendom. Tamo imaju djeca koji idu u školu. I jednostavno, roditelji se između sebe organizuju, ili će djeca pješačiti sat vremena, ili će oni između sebe kupiti svu djecu i voziti u školu. To je samo jedan primjer. A vrlo dobro znamo da pojedina naselja u Starom gradu, ključno za njihov svakodnevni život je redovni minibuski saobraćaj. Još ću podsjetiti ministarstvo na jedan pravilnik. Pravilnik o uslovima, načinu i specifičnosti organizacije obavljanja javnog linijskog prijevoza putnika u kantonu Sarajevo. To je važeći pravilnik u kojem članom 11 i članom 12 se nalaže ako ne postoje linije da se mogu dodijeliti trećim licima. Znači, ako GRAS ne može to uraditi, možete to dodijeliti trećim licima. Sada mi ne želimo da se stavljamo na stranu privatnika ili GRAS-a, ali tražimo da ministarstvo riješi ovaj problem u najskorijem mogućem roku. Ako ministarstvo ima dvojbe oko servisiranja ili neservisiranja pojedinih linija, nek uradi ono što smo mi uradili. U inspektoratu smo dostavili zahtjev da provjeri servisiranje pojedinih linija. U vrlo kratkom roku su nam dali odgovore i vrlo jasno je koje linije su redovne, a koje nisu i koje postoje, a koje ne. To je bilo prvo pitanje. Sada imam jednu inicijativu. Ovo je jedna tema kojom se stvarno kanton nije bavio do sad, a možda bi trebali razmisliti da se počnemo baviti time. Ministarstvo kulture i sporta, za njih je ova inicijativa. Pokrećem inicijativu za donošenje pravilnika o standardima za dodjelu nagrada za vrhunska sportska ostvarenja, kojim će se regulisati status sportskih radnika koji su ostvarili značajne sportske rezultate u prošlosti, kako bi se utvrdili standardi jednokratnih nagrada i trajnih primanja i naknada u ovom smislu, ali utvrdili kriteriji za buduće nagrađivanje kako sportskih kolektiva, tako i pojedinaca u kantonu Sarajevo. Mislim da ne trebam naglašavati koliko je ovaj grad i ovaj kanton dao vrhunskih sportista, kako i države u okruženju i generalno kako uređene države tretiraju svoje sportiste koji su najveći i najbolji promoteri jednog društva i jedne države. Mislim da kanton Sarajevo je dužan, ako već državni nivo nije u stanju to uraditi, ako federalni nije to u stanju raditi, mislim da je bitno da kanton Sarajevo i ovo ministarstvo razmisle o uvođenju kriterija kako bi pojedini vrhunski sportisti i kolektivi iz prošlosti, a i oni od kojih tek očekujemo rezultate, imali dodatni motiv, a i prepoznavanje u društvu. Hvala vam. Hvala lijepo, uvaženi zastupniče Forto. A sada uvaženi zastupnica Kerla Bibija, izvolite.